Jedan od mojih omiljenih čajeva koje redovito konzumiram i preporučujem mojim dragim pacijentima je čaj od maslačka. U današnjoj emisiji ću vam govoriti koje su zdravstvene blagodati redovito konzumiranja ove biljke. Mislim da će veliki broj vas ostati i iznenađen. Maslačak ima malo kalorija, ali puno vlakana, kao i vitamina K, vitamina A i vitamina C. Maslačak, poznati kao Taraxum officinale, vrsta je cvjetnice koja potječe iz Europe, Azije i Sjeverne Amerike. Kao pripadnik biljne porodice tratinčica, maslačak je srodan dalijama, čičkom, ambrozijom, zelenim salatama, artičokom i samim suncokretom. I mi danas praktično znamo da čičak se koristi tisućama godina u zdravstvene blagodati praktično širom svijeta. Ključ kao uvijek je pronaći kvalitetne čajeve ili dodatke prehrani na bazi samoga maslačka i onda možete očekivati mnoge pozitivne blagodati vašemu tijelu. I mi kada govorimo o samome maslačku, možemo reći, baš kao i ostali korijeni čička ili ašvagande i korijen maslačka ima bogatu povijest upotrebe u tradicionalnoj medicini. Zapravo podrijetlo maslačka kao prirodnog lijeka može se pratiti sve do 659. godine prije Krista u samoj drevnoj Kini. Koristio se diljem svijeta dugi niz godina. Kada koristite sam čaj od maslačka, koji su zdravstvene blagodati? Prije svega ima antikancerogena svojstva. Zanimljivo je da nekoliko studija pokazuje da korijen maslačka može biti koristan u prevenciji i liječenju raka. Na primjer, studija iz 2011. godine sa sveučilišta Windsor u Kanadi uklonjena i pokazala da stanice raka kože su se značajno uklonile ekstraktom od maslačka u samo 48 sati. Druga istraživanja su pokazala da korijen maslačka djeluje čak protiv leukemije, raka gušterače, raka dojke, raka prostate, što zapravo nećete vjerovati. Zapravo jedna od onih najmoćnijih svojstava korijena maslačka je antikancerogeno djelovanje. Ti će biti bolje, jer rak, tumori, karcinomi su u enormnom porastu. Jednostavno prakticirate, konzumirate redovito čaj od maslačka. Vi će biti jednostavniji. Čaj od maslačka vam je izvanredan prirodni lijek za srce i krvne žile. Dakle, sprečava nastanak krvnih ugrušaka, srčanog i moždanog udara. Rak, srčani udar, moždani udar. Sve najgore bolesti modernog čovjeka. Zamislite da možete preventivno djelovati pijući čaj. Ali mi to nikad ne radimo tako, jer je to nešto bez veze. Zašto bi, Bože moj, koristili čajeve? Redovito bolje konzumirati super lošu hranu svaki dan, piti alkohol, uzimati cigarete i onda misliti zašto smo bolesti. Međutim, čaj od maslačka mi ovdje pomaže. Dalje razmišljajte da je bogat antioksidansima i značajno poboljšava funkcioniranje vaše jetre. Od filtriranja toksina do metabolizma lijekova. Jetra je bitna za mnoge aspekte našega zdravlja. Ono što mi danas jako dobro znamo, mi enormno uništavamo jetru. Dakle, ono što mi radimo našoj jetri, to je apsolutno nevjerojatno, zadnjih specijalno 50-60 godina. Svu tu količinu otrova koju jedemo, svu tu količinu lijekova koje pijete, svaka ta količina stresa, godine života vama nenormalno opterećuje jetru. Samo što je jetra organ koji je, ajmo reći, enormno otporan. Međutim, on ima svoje nekakve granice. Vi kada tisućiti ili 10.000 puta opterećujete jetru da kaže ja sam predajem, ja više ne mogu raditi. I zato će vam to ovdje pomoći enormno čaj od samoga maslačka, jer izvanredno potiče zdravlje vaše jetre, daje joj veću mogućnost da se bori protiv tih oštećenja. Toksini, otrovi, loša hrana, brza hrana, alkohol, sve stres. Vaša jetra treba pomoć, vjerujte mi na riječ, ako dobijete prve simptome bolesne jetre, često će biti izuzetno kasno. Bolja funkcija jetre ide sa samim čajem od maslačka. Apsolutno vjerujte, uz brojne zdravstvene blagodati, maslačak posjeduje antimikrobna svojstva koji mogu pomoći zaustaviti rast bakterija i bakterijskih infekcija. Ono što mi danas itekako dobro znamo, redovito konzumirajući čaj od maslačka imat ćete bolju probavu i jačat ćete imunitet. Poboljšavat ćete cijelu crijevnu mikroflormu, jer čaj od maslačka potiče bolju funkciju, naravno, crijevnog mikrobioma. Jači imunitet, odmah generalno puno bolja funkcija našega tijela i zaštita od velikog broja bolesti i oboljenja. Čaj od maslačka će pomoći svima vama
koji imate problema sa zglobovima, specijalno se preporučuje kod žena, može naravno i kod muškaraca, ali specijalno kod žena nakon 50. godine, jer je prirodni lijek koji može spriječiti nastanak osteoporoze, što je izvanredno bitno za reći. Apsolutno potiče bolju funkciju kože, bogat je apsolutno vlaknima. Maslačka imate u izobilju i u dvorištima i u trgovinama. Bitno je za reći da kada kupite recimo čaj od samoga maslačka, ja ću vam preporučiti da kupite korijen od samoga maslačka, izvanredan prirodni lijek. Pijete ga 15 do 30 dana zaredom bez problema, nakon toga radite isto toliko pauzu. Kako bi pravio čaj od korijena maslačka? Jednostavno kuhate korijen maslačka i korijen zapravo čaja od maslačka barem nekih 15 do 20 minuta na laganoj vodi. Dakle, stavite recimo 300 ml vode, dođete vodu do vrijanja, stavite onda korijen od maslačka i smanjite vatru na minimum. I kuhajte 15, 20, 25 minuta taj korijen i nakon toga dobit ćete izvanredan prirodni lijek. Sve što trebate je procijediti korijen maslačka i uživajte svaki dan u njegu. Dakle, vodite računa, ovo je još jedan od onih prirodnih lijekova koji vam mogu značajno poboljšati vaše zdravlje. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako, ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl., onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato ukoliko želite nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam drage volje pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam drage volje pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.